životna koja ste ovdje gradili i nastavljate graditi, to je neprocjenjivo. Odrastati u milosti Bože. Pa mi nismo svjesni koliki je to dar od Boga. Nemaju svi na svijetu tu mogućnost da miru stiču znanje, da im bude sve pripremljeno, da se toliki oko njih trude. Zahvaljujte Bogu na to. I onda da dođemo na molitvu Oče naša, koju je Isus učio, koju ste vi naučili. Zamislite kako bi bilo lijepo da svaki puta kad molimo Oče naš, da se sjetimo, da se Ocu Nebeskom obraćamo riječima njegovog jedinorođenog Sina. Dakle, molimo Oca Nebeskog, svemogućeg Boga, onako kako nas Isus naučio, to jest riječima njegovog jedinorođenog Sina. Pa kako nas onda neće poslušati? Što bi ja volio da ovo što ću sada reći zapamtite? Iako je moguće da se toga ovoga ljeta držite. Da ne prođe ni jedan dan bez Oče naša. Da ne prođe ni jedan dan da nismo izmolili barem jedan Oče naš. I drugo, da nismo Bogu rekli tri riječi. Koje tri riječi? Što Bogu uvijek treba reći? Hvala. Jel tako? Hvala za sve što smo od njega primili. Što mu isto tako uvijek trebamo reći, jer nismo...
oprosti. Hvala, oprosti. I koja je treća? Pomozi. Hvala, oprosti, pomozi. I o čemu još? Evo, neka tako ovog ljeta bude, da budemo uvijek svjesni Božje blizine kroz molitvu Oče naša i da mu uvijek zahvaljujemo, molimo za oproštenje i za pomoć. Bili su osmi, kad su gledali.